Poštovani gledatelji, srdačno vas pozdravljam na početku nove emisije Za kormilom. U današnjoj emisiji razgovarat ću s dva gosta. Prva od njih je Ines Hlevnjak, koordinatorica međunarodne suradnje Hrvatskog saveza slijepih. Dobrodošli. Hvala. I Leo Petrov, predsjednik udruge Djeca za bolji svijet. Dobar dan i vama i dobrodošli. Hvala vam također. Ines, krenut ću s vama. U subotu nam predstoji jedna posebna utrka, utrka na slijepo ili The Blind Run, koja je zapravo cilj senzibilizirati javnost s poteškoćama slijepih i slabovidnih osoba. Kako je zapravo došlo do ideje o pokretanju takve utrke? Pa, kako je došlo do ideje, najbolje će znati predsjednik udruge, jer je to zapravo njihova ideja. A mi smo je naravno prihvatili jer je prekrasna inicijativa i uvijek zapravo podupiramo takav način djelovanja kao što djeluju udruga Djeca za bolji svijet. U biti radi se o jednoj od brojnih aktivnosti koje će se održati diljem Hrvatske, Europe pa i svijeta povodom obilježavanja Međunarodnog dana bijelog štapa, odnosno čak možemo reći i dana slijepih i slabovidnih osoba, jer je zapravo taj dan prerastao u to. Na taj dan zapravo nastojimo nekako upoznati javnost sa specifičnostima slijepih osoba, osoba s oštećenjem vida i s tom nekom problematikom o kojoj obično ne razmišljamo. Dakle, ono što je važno napomenuti našim gledateljima, 15. listopada zapravo svake godine obilježava se Međunarodni dan bijeloga štapa, ali ono što je isto tako važno napomenuti, dan prije utrke održat će se i gerilska akcija Ako ne vidimo, nismo nevidljivi, i to u Zagrebu. Tako je, u organizaciji Hrvatskog saveza slijepih mi ćemo simbolično obilježiti Međunarodni dan bijelog štapa tog 14. listopada u petak u 10 sati ujutro na frekventnoj lokaciji. To će biti na ulasku Importane centar kod glavnog željezničkog kolodvora. Stavit ćemo jednu prepreku, bit će mediji. Ta prepreka zapravo simbolizira te barijere s kojima se osobe s oštećenjem vida često suočavaju prilikom kretanja po gradu Zagrebu i po svim ostalim gradovima i područjima. I to su čak i prepreke koje ne moraju biti tamo, ali ljudi, nažalost, nisu osvješteni jer ne razmišljaju, ih zapravo ostavljaju po putu i na taktilnim površinama, odnosno taktilnim linijama, vodiljama kojima se slijepe osobe koriste pri kretanju, kad se kreću pomagalom, to je bijeli štap. Dugi bijeli štap, i želimo na taj način zapravo osvijestiti javnost da treba malo razmišljati i o pojedincima kojima možda ne pripadaju, odnosno ranjivim skupinama. Leo, na koji način je vaša udruga Djeca za bolji svijet zapravo involvirana u cijeli ovaj projekt? Pa evo, kako je Ines rekla, znači mi smo razmišljali, s obzirom da smo mi udruga koja se bavi kreativnim i edukativnim razvojem djece, ali temeljenim na humanim vrijednostima, znači gdje nastojimo djecu od malih nogu na jedan kreativan način učiti činjenju dobrih djela. Razmišljali smo u jednom trenutku kako pomoć i slijepim i slabovidnim osobama. I onda je jednostavno se tako rodila ta ideja da, pošto je opet ovo nastavno na ovo što sam rekao kreativno, da osmislimo nešto kreativno gdje onda ljude druge možemo involvirati da budu sudionici jednog takvog događaja. I onda se ta ideja rodila, evo mi smo prošle godine prvi puta, da tako kažem, premijerno izveli. Evo sad, ove godine je to drugi puta i nadamo se da će ona u neko dogledno vrijeme postati tradicionalna i da će okupljati svake godine sve više i više sudionika. Možda jedna napomena, mi kažemo utrka, ali pri tome nužno ne mislimo samo na trčanje, nego mislimo i na hodnju, tako da to može biti utrka crtica šetnja, znači gdje su pozvani da sudjeluju sve dobne skupine, znači od male djece preko roditelja, pa čak i eto stanovnici treće životne dobi, znači djedovi, bake, znači oni su svi pozvani da u takvoj jednoj manifestaciji sudjeluju. Ovo je sjajna prilika da još jednom onda podsjetimo naše gledatelje da se mogu priključiti ovoj utrci, jer ona je i humanitarnog karaktera. Pa upravo tako, znači nama je kroz sve naše aktivnosti koje radimo uvijek cilj, znači s jedne strane ukazati na neku potrebu, s druge strane djecu
tome približiti i pokušati kod njih izazvati tu emociju da je dobro činiti dobro. Tako da mi ovdje imamo cilj, znači, da se u tu manifestaciju uključi što je moguće više osoba koje dobro vide, radi toga da bi se na neki način senzibilizirali što je više sa osobama koje ne vide ili slabije vide, to je jedna stvar. A s druge strane, nama je cilj da kroz ovu manifestaciju skupimo i određeni iznos novčanih sredstava koji ćemo onda proslijediti Hrvatskom savjetu slijepih osoba, kao što smo i prošle godine, i onda oni s tim novcem, znači, mogu raspolagati i koristiti za ono što njima bude trebalo. Kako će zapravo izgledati koncept same utrke? Možete li nam to objasniti? Postoje li neka pravila? Mogu. Evo, tu imam na stolu i prigodne maskice, pa ih evo možemo ovako raširiti da se vide. Znači, zašto su maskice ovdje? Zato što, upravo što sam rekao malo prije, znači, nama je u interesu da u utrci sudjeluje što veći broj ljudi koji vide, ali oni sudjeluju na način da se prijave, ili ako nemaju u startu već nekoga s kim će trčati, onda ćemo i mi na utrci nekoga dodijeliti. Znači, trče u paru. Znači, trče u paru gdje jedna osoba, znači, ima na očima ovako jednu maskicu. To su inače maskice za spavanje koje nama poslužuju ovako za ovako jednu manifestaciju. I osoba koja ima tu maskicu na očima, ona ne vidi. Znači, ali osoba koja je pored nje, s kojom trči u paru, vidi, i onda su te dvije osobe međusobno povezane s jednom malom vezicom koju drže u rukama i na taj način su ovisne jedna o drugoj i na taj način oni u stvari trče ili hodaju. Znači, ideja nam je bila da kroz to trajanje tog događaja, koji traje od 11 do 12, znači, bar jedan sat osobe provedu u, rekao bi, nekome stanju u kojem su slijepe osobe svakodnevno. Znači, gdje one ne vide, gdje se oslanjaju na pomoć druge osobe da bi mogle taj dio utrke ili šetnje proći. Znači, oni se prijave, kao što sam rekao, jedan član dobije maskicu, povezani su međusobno sa vezicama i prolaze kroz stazu koja je u obliku, rekao bi, krugova. Jedan krug je otprilike cirka 800 metara, tako da, eto, broj se krugovi koliko svako prođe. Kažem, iako je to, pod navodnicima, nešto što je natjecateljskog karaktera, nama je u ovom slučaju prvenstveno prioritet masovnost, tako da se mogu uključiti svi. Znači, opet apeliram i na djecu, i na odrasle, i na roditelje, i da je dovoljno prošetati. Znači, što mislim da svako od nas može napraviti jednu šetnju 800 metara, mislim da to ne bi trebao biti za nikoga problem. Možda još jedna bitna informacija. Mi smo dogovorili sa određenim donatorima da se vrednuje svaki krug, tako da što se više krugova prohoda, protrči, što više ljudi sudjeluje, to će Hrvatski savez slijepih skupiti više novaca. Tako da, eto, apeliram i ovom prigodom, s obzirom da će biti, opet ponavljam, lijepo vrijeme, koincidira i to da je taj dan grada Samobora, znači, bit će puno aktivnosti u samome gradu, da je to zgodna prilika svima koji ni žive u Samoboru, da dođu taj dan u Samobor, da ga posjede, da naprave jedan izlet i da pri tome učine neko dobro djelo. Čuli smo, utrka je prošle godine doživjela svoje premijerno izdanje. Bilo je nešto više od 100 prijava, 120 da. Prijavljenih trkača. Kakav je interes ove godine? Pa interes ove godine je, recimo, u startu 3 puta veći nego što je bio prošle godine, što je jako dobro. Još uvijek su takvi događaji dosta nepoznati građanima, s obzirom da mi možemo reći da smo mi udruga ili pokrenuli smo aktivnost koja je vrlo raritetna ili rijetko se događa. Ja sam malo surfao po internetu, iako mi nije uopće to bila ideja kad smo osmišljavali to, ali smo bili da se jedan takav sličan događaj organizira u Nizozemskoj prije možda 10 godina, ali nigdje drugdje u svijetu se tako nešto nije organiziralo. Znači, treba sigurno vremena da nešto zaživi. Pa onda ovakve prilike gdje vi možete građanima, gledateljima približiti takvu jednu informaciju su jako dobre i korisne. Znači, mogu svi sudjelovati, zanimljivo je, bit će bogat program, osim same utrke, tako da svako ko dođe, rekao bi da će otići kući punog srca sa jednim veselim uspomenama. Evo, recimo, mi smo za sve natjecatelje, kao i prošle godine, tako i ove, osigurali medalje. Znači, svi će dobiti medalje, svi koji dođu će dobiti ovako jednu maskicu u trajno vlasništvo. Tako da, eto, mislim da će svako naći tu nekog interesa za sebe. Znači, da će se pojaviti, imat će razlog da se pojavi, da bude sudionik ili takve manifestacije.
Ines, koliko je društvo danas senzibilizirano za potrebe slijepih i slabovidnih osoba? Pa teško pitanje. Koliko? Svakako više nego prije. Sigurno, ako usporedimo recimo grad Zagreb i neke manje sredine, tu je velika razlika. Znači, u Zagrebu i općenito osobe s oštećenjem vida više gravitiraju Zagrebu što se tiče studija, jer je nekako sve prilagođenije, sve bolje funkcionira, pa tak sam i ja i puno ljudi koje poznajem koji su izabrali studije, ali kad gledate te manje sredine, kao i sredine iz koje ja dolazim, tamo je već to nekako drugačije. Nije još taj senzibilitet na razini na koje bi trebalo, jer zapravo fali najviše edukacije. Mi smo nevladina organizacija, imamo temeljno druge članice, ali jednostavno nas je malo. Bilo bi recimo najbolje i najidealnije kada bismo od malih nogu kroz, na primjer, i ovakve aktivnosti, the blind run, djelovali na djecu, da taj senzibilitet, taj ti osjećaj, ta empatija i nekako prihvaćanje različitosti kreće od malih nogu, pa kroz obrazovanje, znači i redovno izvan institucionalno koje mi provodimo kroz onda projekte i tako djelujemo na djecu i edukacije, znači odrasle koje mi isto radimo kroz opet projekte, znači nije sustavno, ali ok, na, u više područja, ne znam, na primjer imamo projekt Danova koji je zapravo međunarodnog karaktera i tu djelujemo na senzibilitet i zapravo educiramo djelatnike konkretno u zračnom prometu što se tiče Zračne luke Dubrovnik gdje su nam oni partner i također smo imali edukacije i u Zračnoj luci Sarajevo, Zračnoj luci Podgorica, tako da u tom području također djelujemo, ali to su mali koraci i to ne možemo nažalost obuhvatiti sve koje bismo trebali. Tako da ima još puno mjesta, prostora za napredak. Ali upravo ovakve utrke u kojoj su dobrodošle sve dobne skupine mogu pridonijeti toj senzibilizaciji šire javnosti. Da, pogotovo zato što vi najbolje postajete empatični kroz to iskustveno učenje. To je ono što vam daje recimo ta utrka. Osim toga što vi vidite na koji zašto je slijepim osobama potreban, na primjer, videći pratitelj, to na primjer možete saznati kroz tu šetnju ili utrku gdje vi nećete vidjeti, a neko će zapravo vama ukazivati put, odnosno kao što meni na primjer videći pratitelj pomaže na području na kojem ja sama ne znam sa štapom se snaći, na primjer ajmo reći MUP, da odem tamo prvi put, ne znam doći, nisam nikad bila, trebam podršku, na taj isti način će taj neko prolaziti taj krug. Znači iskustveno će vidjeti kakve su moje potrebe. Onda s druge strane imamo aktivnosti koje će biti kao popratne, koje ćemo organizirati recimo poligoni, pa ćete imati tu maskicu i morat ćete proći prepreke. Na primjer, kad vam neko, sad neće baš biti bicikl, ali to je ona prepreka s kojom se mi recimo snalazimo, bicikl na taktilnoj stazi koju vi pratite i ne možete proći. Šta onda? Znači vi kad iskustveno prođete takve neke stvari i kad osjetite, uđete u tuđe cipele, onda i bolje razumijete, prihvaćate, pa i uključujete različite. Još ćemo napraviti i vježbe sa simulacijskim naučalama. Te simulacijske naučale svaki par vam zapravo daje uvid u neku različitu, neku drugu dijagnozu oštećenja vida i onda s tim naučalama, na primjer, morate pročitati određena slova različite veličine, napisati svoje ime. I onda na taj način vi u biti vidite napokon, barem otprilike, kako se snalazi netko tko ne vidi. Možda ćete onda povezati neka ta vaša prijašnja iskustva s nekim tko nije vidio pa ste vi možda pogrešno reagirali. I to je kao nekakav domino efekt koji se postiže kroz ovakve zapravo aktivnosti. Koliko Hrvatski savez slijepih u svome radu nailazi na podršku resornog ministarstva, kakva je komunikacija s novim ministrom? Komunikacija je dobra. Naše resorno ministarstvo je naravno nama
glavni kanal preko kojeg mi djelujemo što se tiče nacionalne razine. Preko njih također provodimo različite projekte koje su vezane za populaciju o kojoj mi skrbimo. Sad smo u trenutku kada nam je jako važno i kada očekujemo da će ministarstvo odgovorno djelovati, posebno kada je riječ o donošenju zakona o inkluzivnom dodatku i zakona o osobnoj asistenciji. Taj zakon o osobnoj asistenciji upravo se referira na ove videće pratitelje o kojima smo malo prije govorili. I također će sigurno doći, mi vjerujemo, do razumijevanja i rješavanja problema vezano uz pružanje socijalnih usluga koje pružaju udruge za osobe s invaliditetom umjesto države, a koje su onda neophodne zapravo za dostojanstven život pojedinca. Hrvatski savez slijepi provodi mnogo projekata, neki od njih su završeni, neki od njih su još uvijek u tijeku. Htjela bih staviti naglasak na projekt Sreća slova veća. Cilj je zapravo osigurati slijepo i slabovidnoj djeci ravnopravno sudjelovanje u obrazovnom sustavu. To je jedan od projekata. Mi već dugi niz godina zapravo provodimo razne projekte preko kojih se prilagođavaju udžbenici za djecu koja su u integraciji, djecu s oštećenjem vida. U integraciji to znači koja ne idu u specijalizirane škole za djecu s oštećenjem vida, već su integrirani u redovni obrazovni sustav u škole diljem Hrvatske. E sad, naravno da svaka škola nema preduvjete za prilagodbu udžbenika, okoline radne u kojoj će onda dijete učiti i obrazovati se zajedno s drugima. Mi zapravo preko projekata te udžbenike prilagođavamo ovisno o potrebama svakog učenika. Nailazimo na problem taj da ti natječaji nažalost nekad jednostavno uopće ne koincidiraju s početkom školske godine, već su objavljeni možda kasnije, pa tom djetetu kasnije udžbenici, tako da bismo apelirali na taj dio da zaista je važno da se vodi o tome računa, jer nije pošteno da dijete čeka na svoj udžbenik. Jer to nije, dakle, ta inkluzija koju zapravo želim. Leo, vi kao predsjednik udruge Djeca za bolji svijet radite puno s djecom i zasigurno već imate i neku predodžbu. Koliko su oni od najranijih dana senzibilizirani za potrebe slijepih i slabovidnih osoba? Pa gledajte, sama činjenica da mi sada 2022. godine pričamo o nekim stvarima koje bi možda bilo dobro da smo prošli ranije, sigurno govori o tome da nisu možda na onoj razini na kojoj bi trebali. Upravo zato mi pokušavamo kroz takve neke događaje, opet kažem, vi morate se tu staviti na razinu djeteta da shvatite da taj događaj mora biti onako, evo i ove maskice idu tome u prilog, nekako prijemljive ili privlačne za djecu, da onda djeci kroz te stvari što je Ines govorila, jedno iskustvo, pokažete u stvari što znači kad čovjek ne vidi, koliko on u stvari onda mora biti ovisan o drugome i koliko mi kao neki, rekao bi, nekada i promatrači, nekada i suakteri, trebamo iskazati određenu empatiju kad vidimo osobu koja ne vidi na ulici ili u nekoj svakodnevnoj situaciji, znači kako toj osobi pomoć, kako joj pristupiti i tako dalje. Znači sigurno da ne, da nisu na, rekao bi, razini senzibilnosti na kojoj bi trebale biti, ali upravo zato mi činimo ovakve neke stvari da svima tu situaciju što je moguće više približimo. Možda još jedna napomena, kad Ines govorila o aktivnostima koje će biti organizirane, tamo će se naći psi vodiči. Isto smo razmišljali o tome da s jedne strane opet to djeci bude što interesantnije, a opet s druge strane psi vodiči su vrlo često jedan od alata pomoći, znači, slijepim osobama, pa će se djeca imati prilike tamo upoznat kako se hoda sa psom ili sa psima vodičima, kako se trči, kako taj pas reagira, na koji način on šalje signale. Znači, ja bih rekao, jedini način da se to neko iskustvo ili taj senzibilitet postigne je kroz ovakve stvari. Da vi nekoga stavite u cipele osobe koja to svakodnevno proživljava. Jer prošle godine, recimo, imali smo dosta prijavljenih koji su baš bili aktivni trkači.
I onda su mislili, ok, oni sad trče svaki tjedan neku utrku i to će biti jednostavno njima istrčati. No međutim, kad osoba prekrije oči ili kad dobije maskicu i kad pokušava trčati, znači, a da ne vidi, ovisno o drugome, to je potpuno jedno drugačije iskustvo. I rekao bi, ti koji su prije trčali jako dobro, kad su se našli u jednoj novoj situaciji, rekao bi da neki su se snašli, neki se nisu snašli. Tako da, mislim, upravo kroz ovakve aktivnosti, to je prilika da se digne senzibilizitet ne samo djece, nego i odraslih. Ja bih rekao, nama fali i taj dio. Znači, i kod odraslih ljudi, mi se puno puta fokusiramo na ono što se nama događa. Rijetko se kad želimo staviti u cipele drugoga. A kad stavite se u cipele drugoga, onda svijet ipak malo promatrate kroz jednu drugačiju dimenziju, znate. Tako da, evo, mi radimo na tome i nama je interes da dignemo kod djece, ne samo sa ovom aktivnošću, nego i sa aktivnostima drugima koje radimo. Mi nastojimo, i to je jedno od naših, možemo reći, poruka glavnih, mi nastojimo djecu od malih nogu učiti da budu inkluzivni, odnosno da uključuju različitosti, da prihvaćaju različitosti. Kako različitosti u smislu određenih fizičkih, mentalnih sposobnosti kod ljudi, ali tako i različitosti u smislu različitih stavova, kultura, boja kože, jezika. Znači, to je jedno naših glavnog gesla. Znači, učimo djecu da u budućnosti budu dobri ljudi, da iskazuju svoju plemenitost, empatiju i solidarnost. Ines, u Hrvatskom savezu slijepih radi se na tome da se djecu s oštećenjem vida, dakle slijepe i slabovidne osobe, što uspješnije integrira u društvo, ne samo da ih se ravnopravno uključi u obrazovni sustav, nego ih se nastoji učiniti što konkurentnijima za tržište rada. Tako je. I upravo u tom kontekstu zapravo provodimo i naš prvi Erasmus projekt, koji provodimo u partnerstvu sa Slovenskim savezom slijepih. Evo, baš 19. imamo drugi dio tog projekta koji će se odvijati u Sloveniji. Na ljetu smo imali taj prvi ciklus radionica koje su vezane za komunikacijske, socijalizacijske vještine i informatičke također. Tu imamo 30 sudionika, znači 15 naših i 15 slovenskih. To su osobe sve s oštećenjem vida koje su ili trenutno već zaposlene, a možda bi željele promijeniti posao, odnosno dakle usavršiti se u nekim od tih smjerova, odnosno područja, ili tek kreću na tržište rada. Tako da jako smo sretni s tim projektom i naš prvi međunarodni zapravo projekt te vrste. Vrijeme nam lagano curi. Leo, evo možda još za kraj da još jednom podsjetimo gledatelje o ključnim informacijama vezanima uz utrku. Može. Znači, utrka je, kako smo rekli, 15. listopada. Dovoljno je doći sat vremena prije početka utrke radi toga da se preuzmu od startnog broja maskice, vezica i da se jednostavno napravi upisivanje. Bilo bi izvrsno kad bi se mogla prijava napraviti ranije. Znači, prijava se može napraviti ranije posjetom naše Facebook stranice Djeca za bolji svijet. Ali ako netko je to ne stigne, može se slobodno pojaviti sat vremena prije utrke. Čak ono što mi toleriramo, jer to je takav događaj, može se pojaviti kad utrka počne. Jer nama nije bitan taj toliko natjecateljski dio koliko je bitno da ljudi u tome sudjeluju. Znači, lokacija je Samobor, područje Stare vojarne, znači to vam je ulica Savke Dapčević Kućan. Znači, 11 sati početak, završetak u 12 sati, nakon toga imamo proglašenje pobjednika, podjela medalja, u paraleli se događa ovaj program što je Ines govorila, ili nakon samog događaja gdje djeca prolaze različite igre, poligone, druženje sa psima vodičima i tako dalje. Tako da pozivam, evo, još jedan put iz svog srca da se ljudi prijave. Znači, vrlo interesantan je događaj, svima će ostati u dobrom sjećanju i evo, ja se nadam da se vidimo u što većem broju. Evo, ja vam želim što veći broj prijava i naravno puno uspjeha i sreće u organizaciji svih vaših sljedećih projekata. Hvala vam puno što ste bili moji gosti. Hvala vama. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja emisije. Ostanite i dalje uz naš program i srdačan pozdrav.